Iz godine u godinu svjedočimo velikim količinama smeća koje završi u moru, našem najvećem prirodnom resursu. Porastom nautičkog prometa, dolaskom sve većeg broja kruzera, količina plastike koja se ostavlja je sve veća, a podaci govore kako se u Europi godišnje baci 25 milijuna tona plastike koja završi u okolišu i moru. Ako tome dodamo i smeće koje na godišnjoj bazi doplovi iz Albanije i Crne Gore, slika koja odlazi u svijet nije nimalo privlačna. Stručnjaci upozoravaju kako ovaj problem može turizam dovesti u opasnost opstanka, a ne bude li se djelovalo odmah i čitav jadranski ekosustav bit će u ozbiljnim poteškoćama, baš kao i sigurnost plovidbe morem gdje se broj plovila povećava. Zračni promet i dalje bilježi odlične rezultate, pa se Dubrovačka zračna luka može pohvaliti novim rekordom. Naime, ovoga srpnja prvi put u povijesti u jednom mjesecu imala je više od 500 tisuća putnika. Inače, iako je splitski aerodrom ove godine najprometniji, veći rast putnika ima Dubrovačka zračna luka. Preko Čilipa je u prvih 7 mjeseci ove godine prošlo oko 1,5 milijuna putnika, što je gotovo 200 tisuća više nego u istom razdoblju prošle godine. Na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske u proteklom je tjednu zabilježeno 20 prometnih nesreća, 5 osoba je teže, a 6 lakše ozlijeđeno. U 10 prometnih nesreća zabilježena je materijalna šteta. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski su službenici protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 849 represivnih mjera, od kojih se izdvajaju one upućene osobama koje su prekoračile dopuštenu brzinu kretanja, njih čak 448. 13 osoba je sankcionirano zbog vožnje u alkoholiziranom stanju, a 32 osobe zbog nepropisne uporabe mobitela tijekom vožnje. Culture Club Revelin i dalje je mjesto ljetne zabave koju kao 32. najbolji klub u svijetu jamči svim domaćim i inozemnim posjetiteljima. Novost koju je klub uveo jest besplatan ulazak nedjeljom za domaće posjetitelje. Večeras započinje i trodnevni Revelin festival na kojem će nastupiti neka od najvećih DJ imena današnjice. I ovog kolovoškog tjedna nastavlja se kulturno-zabavni program ulicama našeg grada. Na Skalinima Dominikanaca pjevače Klape Pokisari, folklorni ansambl Linđo, Kaše i Maestral s početkom u 22 sata i 30 minuta, dok će na šetnici u Vale Lapad pjevati Klapa Raguza Vekja. Ibrica Jusić, dubrovački trubadur, svoj će nastup imati na Skalinima Dominikanaca u nedjelju 11. kolovoza, točno u ponoć. Na programu Dubrovačke televizije sutra od 17 sati pogledajte dokumentarni serijal Grad građanima, građani gradu, dok od 22 sata u sklopu filmskog ljeta ne propustite pogledati igrani film Glavu gore ne plači. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.